U sklopu proslave srebrnog jubileja, odnosno 25. obljetnice osnutka Varaždinske biskupije, na samom kraju kalendarske godine, katedralni zbor Corus Dominicalis, zbor Katoličke osnovne škole Svete Uršule, Uršuline zvjezdice, orkestar varaždinskih glazbenika i solisti Barbara Pokorni, Sofija Cingula, Mislav Lucić, Ivan Topić i Sara Prepelić, pod dirigentskom palicom Višeslavija Klina, izveli su prve tri kantate Božićnog oratorija Johana Sebastiana Baha, jednog od krunskih dragulja kako njegovog opusa, tako i svjetske glazbe općenito. Za sam kraj kalendarske godine odlučili smo jednim glazbenim doprinosom dati svoj obol 25. obljetnici biskupije i upravo smo za tu krasnu obljetnicu odabrali dijelo koje započinje navještenjem Isusovog rođenja, pa da to bude neka paralela, dakle Isusovo rođenje prema rođenju naše biskupije 25 godina. Radi se o krasnom monumentalnom dijelu Johana Sebastiana Baha, okuplja velik broj izvođača, dakle više od 70 nas je ovdje, odrasli zbor, dječji zbor, 4 solista, dječji solist, mislim, stvarno bude bogato. Varaždinska je publika do posljednjeg mjesta ispunila Varaždinsku katedralu te uživala u izvedbi ovog kapitalnog Bachovog dijela, za čije izvođenje je potrebno iskustvo. Osobitost ovog dijela prije svega je da je skladan od skladatelja koji je evo zaista jedan od najvećih i najmonumentalnijih. Pa je tako onda neminovno i svako njegovo dijelo zapravo izrazito monumentalno. Mladi kolega Lucić, tenor koji večeras pjeva, on je rekao Bach je kruna teškog pjevanja. I zaista je. Međutim, u umjetničkom smislu nas malo prizemlji, svaki puta posloži, natjera na nekakvu dozu umjetničke poniznosti, ne poniženosti, nego baš poniznosti pred takvim nekakvim kapitalnim dijelom stvaranja. Božićni oratorij večeras izvodimo u prve tri kantate, završna šesta inače završava sa danom Tri kralja, Bogojavljenje. Mi ju izvodimo sa ovim aktualnim božićnim vremenom. Prekrasna skladba, prekrasno djelo, predivni tekstovi i vrlo onako, rekla bih, nastala u vremenima kad se stvaralo za vječnost i kad se stvaralo da se duša napuni, a ne samo isprazni. Velika kako povijesna, tako i duhovna važnost ovoga dijela potakla izvođače da baš božićni oratorij odaberu za koncertno obilježavanje ovog značajnog jubileja mjesne crkve, jer bez rođenja Gospodinova i njegova utjelovljenja ničega ne bi bilo i ni u čemu ne bi postao smisao, poručuju organizatori, Varaždinska biskupija i koncertni ured Varaždin.